Zamjenica župana Krapinsko-zagorske županije Jasna Petek prisustvovala je u gradskoj knjižnici Krapina predavanju Tjedan psihologije, predavanje Dojmovi o nama i drugima. Predavanje je održano u sklopu obilježavanja Tjedna psihologije, kojeg organizira Hrvatsko psihološko društvo u suradnji sa Hrvatskom psihološkom komorom, a čijem se obilježavanju već 8. godinu nizom aktivnosti pridružuje Društvo psihologa Krapinsko-zagorske županije. Zamjenica župana Jasna Petek prilikom pozdrav govora naglasila je da psihologija zadire u sve sfere života, te je dodala da je jako drago što će Društvo psihologa Krapinsko-zagorske županije ovu struku približiti građanima i naglasiti koliko je zapravo ona važna. Evo već 8. put, Društvo psihologa Krapinsko-zagorske županije je strukovna udruga koju izuzetno cijenimo i na koju računamo u budućem periodu, jer planiramo raditi projekte koji su vezani usko između ostalog i uz njihovu djelatnost. Tu prvenstveno mislim projekte vezane uz darovitu djecu. Psiholozi kao struka su premalo zastupljeni u mnogim područjima našeg života. Tu prvenstveno mislimo na odgojno-obrazovne institucije u kojima bi njihova zastupljenost trebala biti daleko veća, jer ukoliko želimo dostupno i pristupačno školovanje svim učenicima koji imaju posebne potrebe, tu mislim i darovite i učenike sa teškoćama, izuzetno je važno da imamo kompletiran stručni tim. Znači, tu svakako psiholozi imaju svoje mjesto, a danas kakva je situacija u našoj županiji, ali ne samo u našoj županiji, ima ih premalo. Pa je i ovakva predavanja i ovaj cijeli tjedan je prigoda da se javno senzibilizira i da se upozna sa djelatnostima koje rade psiholozi, a i da se na nekim višim razinama postignu dogovori da njihova zastupljenost u tim institucijama bude veća. Predavanje na temu Dojmovi o nama i drugima održao je mladi psiholog Tomislav Vincelj. Tjedan psihologije obilježava se diljem Hrvatske s ciljem prikaza različitih mogućnosti s pomoću koje psiholozi mogu doprinijeti poboljšanju kvalitete življenja pojedinca i zajednice. Obilježava se u periodu od 16. do 22. veljače 2015. godine, s obzirom da je 20. veljače 1953. godine utemeljeno Hrvatsko psihološko društvo.